Top Podcast. Top Podcast. Bok i dobrodošli u Topcast. Moje ime je Ivona Comba i vjerujem da svi dobro znate koliko zarađujete, ali što je s troškovima. Današnja gošća je certificirana profesionalna organizatorica Tamara Kajari s kojom ćemo razgovarati upravo o organizaciji budžeta i kako s njime pravilno baratati. Dobar dan vam želim i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Prosječna neto plaća u Hrvatskoj je 7000, nešto malo više od 7000 kuna. Pa ajmo se držati te cifre u podcastu na nekim konkretnim primjerima. Ali za početak, što je najveća greška koju ljudi rade s novcima? Ja bi iz svoje prakse izdvojila jedno uvjerenje koje bez obzira na dob, bez obzira na iznos prihoda, bez obzira možda čak i na nekakve navike stečene od odgoja, od kuće, ako govorimo o odgoju djece i novca, rekla da je to definitivno uvjerenje da su troškovi mali ili veliki. Pa onda mali prolaze ispod radara, veliki već od njima malo duže razmišljamo. Međutim, to je apsolutno pogrešno, odnosno postoji samo potreban i nepotreban trošak. Evo, to je onako za početak. Dobro, može li organizirana, neorganizirana osoba uopće postati organizirana? Može u svim područjima svog života, pa tako i u osobnim financijama, jer isto je jedno od pogrešnih vjerovanja da je organizacija, odnosno organiziranost, kao nekakva karakterna crta, nešto s čime se rađaš ili si za to talentiran ili nisi. Naravno da ne, jer je to vještina. Prema tome, i ja sam neke stvari učila i usavršavala i usavršavam ih i dalje. Samo je jako važna svijest i važno je znati šta ti je slaba točka, u novcu pogotovo. E, onda ne bi li učio adekvatne vještine i dobio od stručnih osoba, ako sam ne znaš, metode i alate kako da si pomogneš. Što bi rekli, od koliko koraka se sastoji organiziranje budžeta? Organiziranje budžeta ja sam svela na 3 koraka i volim to reći u obliku svoje formule, nekakve univerzalne, s obzirom da je primjenjiva na apsolutno sve. Dakle, od ormara preko obaveza u svojoj listi do, evo, budžeta kućnog, odnosno one tablice koju bi trebalo voditi. To je formula red, to znači razvrstaj, u ovom slučaju sve troškove, isto tako i prihode, jer možda netko na sreću ima i više od jednog izvora prihoda. Kako? Dakle, popisivanjem, ništa drugo nego izbacivanjem na papir. Postoji analitika već postojećih prihoda, znači ako imaš osobni dohodak, imaš nekakvu listu, imaš nekakav digitalni zapis toga svega. Ako imaš dividendu ili imaš nekakvu rentu od najma nekretnina i slično. Dakle, ništa drugo nego evidencija. E sad, kad smo kod troškova, to već malo je dublja priča, s obzirom da sljedeći korak je E kao eliminacija, prvenstveno suvišnih stvari. Međutim, tu psihologija ulazi u priču, pa prema tome svako za sebe mora itekako realno odrediti šta mu je to suvišno, u smislu koji su troškovi nepotrebni, dakle ne veliki ili mali, nego nepotrebni. Kao pretplate na neke usluge. O da, kao online shopping, pa dobivaš podsjetnik svaki tjedan da je sad opet nešto na sniženju, pa si ti uvjeren da štediš, a zapravo ne štediš jer trošiš nešto što onako nemaš, ne? I na kraju onaj D koji, recimo, u ormarima ili kad ja organiziram domove, kuće, govorimo o dodjeljivanju pametnog mjesta, onome što zadržavaš nakon sortiranja. To bi bilo zapravo definiranje budžeta. To znači, ti si sad ispitao nekakvo svoje postojeće ponašanje i troškove i ponašanje iz prošlog perioda, ali šta je sa budućim periodom? Jer budžetiranje se često brka sa zapravo tablicom vođenja troškova. Ne, ti vodiš trošak, ali u realnom vremenu za period koji je pred tobom. Dakle, primio si neki osobni dohodak ili prihod iz drugog izvora i sad koliko ti u idućem obračunskom periodu, tipa mjesec dana, možeš sebi, jer si to tako budžetirala, potrošiti na hranu, na restorane, na odjeću i tako dalje. Dobro, dakle, treba za početak sve zapisivati dok nam to ne uđe u naviku. Pogotovo kod ljudi koji nemaju tu naviku, da, da. Jer zapisivanje je početak cijele priče. Da ti to osvijestiš, da ti to vidiš. Sve ono što imaš u glavi, uključujući i šta radiš kroz vrijeme, kad govorimo obave, moram ono, moram sutra ovo, moram ono, puno toga se neće dogoditi, dokle god to nije ono na papiru. Koliko traje taj proces prilagodbe na organiziranost? To je jako individualno, jer ta nesretna psihologija u svima nama, u smislu organiziranja, znači planiranja i onda pridržavanja onog što si isplanirao, prvenstveno
prvenstveno se svodi na samodisciplinu koju netko ima više, netko manje i koliko je netko u stanju unatoč svoje svijesti da nešto treba, da nešto nije dobro pa ću se ja sad ovako i ovako ponašati, znači govorimo zapravo o financijskom ponašanju, koliko je otpora na distrakcije. Halo, joj, frendica me zove, nešto je na sniženju, sutra idemo. Ne, ja sam si, imam limit zbog toga, toga i toga, štedim za neku edukaciju, na primjer. Ili bilo što drugo, roditelji male djece zapravo to najbolje znaju, kad krenu ti troškovi, da se zapravo na neki period X lišavaš nekih stvari i kombiniraš troškove ne bi li imao za nešto što ti je u tom periodu života prioritet. Dakle, ne možeš, ili ne znam, Oprah, ja mislim to jednom rekla, možeš imati sve, samo ne možeš imati sve odjednom. Dakle, to planiranje ima upravo tu svrhu. Spomenuli ste i nepotreban shopping. To su ti varijabilni troškovi na koje da. Zapravo odlazi najviše novaca. Da. Kako ne trošiti na to? Kako ne trošiti na to, da. Pa prvo, kad se budžetira recimo za kategoriju varijabilnog troška, znači promjenjivog troška na koji možeš utjecati svojim ponašanjem, pa je to nekakva odjeća, naravno da to ne može biti odvojeno od nekakve organizacije ormara, od nekakvih tvojih realnih potreba za odjevanjem, od tvog stila, od tvog načina života. Uostalom, nije svejedno radiš li u banci pa imaš one uniforme manje više zadane, vjerojatno kupuješ samo bluze, znači radi se o mijenjanju čarapa, donjeg veša i tako dalje, pa ćeš onda za neko slobodno vrijeme možda kupovati tu vrstu odjeće više. Pa ako imaš 3, 4 ili 5 pari tenisica, možda ti s obzirom da nisi profesionalni sportaš, ne trebaju sad baš 7, ali ćeš moći uložiti u nešto drugo. U principu, najbolja motivacija je kada imaš istovremeno budžetiranu i alternativu. Znači, ako ti sebi budžetiraš jer ti je u nekom roku, opet dakle plan za godinu, 2, 3, 5, nešto stvarno važno, i to nešto košta X. Ti to moraš kroz vrijeme razvući, gledat koliko je potrebno, ako naravno ne ideš odmah u nekakvo zaduživanje, znači kredit, za neki veći iznos. Ako ćeš štediti kroz idućih 6 mjeseci za nešto što ti je zaista bitno, mislim da bi to onako ozbiljnim, odgovornim ljudima trebala biti dovoljna motivacija da onda ne troši na nešto sa strane. Dobro, kad znamo da smo sigurni za kredit? Sigurni u smislu da smo... Jel trebamo biti hrabri ili trebamo biti 100% financijski sigurni da si možemo priuštiti kredit? Pa ovako, u izračunu da li ste, to se kaže, kreditno sposobni, zapravo su stručni oni koji vam kredit daju. E sad, naravno da nećete se potpuno prepustiti njima. U velikom broju slučajeva, nažalost, to sam isto iz osnovnog primjera vidjela, ljudi koji bi trebali, dakle, ulogama osobnih bankara i sličnih pozicija savjetovati zapravo potrošača koji ne mora nužno biti stručan u svim tim područjima, vrlo često sami nisu dovoljno educirani. I onda je, naravno, kad do problema dođe već kasno, ne znam, imamo samo onaj primjer švicaraca famoznih, ne, u kakve su probleme ljudi ušli, ali uvijek imate onu rečenicu kojom se naravno institucije ograde, tipa pa mala slova uvijek trebate pročitati prije nego što stavljate svoj potpis. To je brutalna istina i to je zaista tako. Međutim, ono što bih ja zapravo voljela sugerirati na bazi onog kućnog, osobnog, svojeg, ti si roditelj, možda pa imaš neke investicije i veće troškove za djecu, opet stavi na papir i gledaj koliko je to bitno. Daću vam samo jedan ilustrativan primjer od nedavno koji me šokirao, mislim, zapravo me i nije šokirao, ali vrlo puno toga govori o mindsetu. I o tome, jer iz mindseta proizlaze prioriteti. Mladi bračni par, mala djeca ili jedno dijete, nije bitno, neriješeno stambeno pitanje koje se upravo rješava. Prodaje se neka nekretnina ili nešto naslijeđeno, nije bitno. Novac je X, nedostatan je za stan i za auto. Kupuje se, još se diže kredit, kupuje se stan koji je kao dostatan, međutim za jedan dio novca koji bi zapravo je trebao biti po prioritetu uložen u rješavanje tog stambenog pitanja, kupuje se automobil. Automobil, da sad ne imenujem, neprimjerene marke s obzirom na tu trenutnu financijsku situaciju. Dakle, i ti si dakle u dužničkom odnosu, odnosno dugu po kreditu idućih 30 godina. Ali valjda imaš tu neku satisfakciju, kažem, psihologija, ego, da svaki dan kad sjedneš u taj auto, wow, ne. Sad, to je, i to je zapravo realitet velikog broja ljudi, kada samo jedna kriva odluka, znači, da auto, da nužnost je danas, nije više luksuz, ali možda koji, kada, na koliko rata, da li na rate i tako, da li novi, možda ne mora biti novi i tako dalje. Evo, dobro, posuđivanje novaca od obitelji i prijatelja.
po principu svodi se na međuljudske odnose, svodi se na dogovor, jel tako? Bilo bi dobro... Je li to zamka? Bilo bi dobro sve imati crno-bijelo. Mm. Dakle, čist papir, duga ljubav, odnosno čist račun, duga ljubav vrijedi, ja mislim, i za takve odnose, ali opet kažem, nije svejedno za što. Ne, nije svejedno za što. Mi smo to osobno suprug i ja koristili. Naravno, ako ti obitelj želi pomoći, mi smo svojima u obitelji pomagali. Primarno je to da, dakle, je odnos takav da u takvom dugovanju i potraživanju nema kamata, ali tako. Međutim, neki rok se definira i ono, nastojiš se ponašati fair. Tako da, opet kažem, ovisi. Znam da se ovisi o primanjima i davanjima, ali koliko bi prosječno od plaće, koje smo spomenuli na početku, trebali stavljati u štednju ili odvajati za nešto konkretno? Dakle, osnovna formula bi glasila 50-30-20, međutim to nije uklesano u kamenu i naravno da su to postotni, to su omjeri koliko netko može izdvojiti, bi trebao izdvojiti kroz mjesec. Ako su vam primanja X, da to ne bude više od pola mjesečnih primanja za golu egzistenciju, dakle prehrana, prijevoz i stanovanje. Međutim, sad je to već više, pa to znači ako su primanja takva da ne možete zadovoljiti baš strogo 50-30-20, to znači 30 za nekakve varijabilne troškove i 20 za štednju, možda to može biti 10% za štednju svaki mjesec. Bitno je da se ljudi ne fokusiraju na iznos, nego da krenu što ranije i da to bude dosljedno. Najlakši način možda za ljude koji su mladi i počnu primati osobni dohodak, dakle tekući račun otvaraju, da ugovaraju odmah sa bankom i trajni nalog za neki iznos koji se onda automatski, to vam je ono pravilo prvo plati sebi. Dakle, to su dugoročne stvari gdje vrijeme radi za vas i što ranije počnete, bit ćete si zahvalni, pogotovo kad je mirovina u Hrvatskoj u pitanju. A što je s ulaganjem? Ulaganje je još, ja bih rekla, više vezano za psihologiju zbog toga što ovisi o tome koliko ste vi resilient, dakle otporni na ponašanje, odnosno na rizike svojih financijskih ulaganja. Danas je tih ulaganja širok spektar mogućnosti, međutim ona su itekako ovisna o vašem predznanju i o vašoj mogućnosti da, dakle, snosite odgovarajući rizik. Uvijek je to tako bilo da ako ulažeš u rizičnije, da su mogući veći prinosi i to je ta cijena, ne? Međutim, nije svejedno da li netko kao vrlo uspješan poduzetnik sa viškom kapitala uloži, pa ja ono kažem, zaboravi na godinu dana i ni ne gleda, jer to stvarno oscilira i čupa živce, ono kako se kaže, nakon godinu dana on ima prinos X, jer su sve statistike u zadnjih 30 godina pokazale da to na godišnjem nivou uvijek nešto donese. Običan smrtnik će to vjerojatno pratiti svaki dan, biti u panici, sad pada, sad pa ću prodati. Uglavnom su ljudi na gubitku jer nemaju kapacitet niti znanje se nositi s takvom vrstom ulaganja. Postoje naravno brokeri, brokerske kuće i tako dalje, ali treba zapravo jako, jako dobro razmisliti o tome koji ti je osnovni cilj, da li je to mirovina ili je to nešto što je zapravo srednjoročno i to ćeš onda potrošiti na neki put, edukaciju, što god. Možda možeš do tog iznosa ići i manje rizičnim putem. Dobro, jedni se zalažu za to da uvijek plaćamo karticama, dok drugi kažu da je bolje upravljati financijama kad plaćamo novčanicama. Kad je bolje koristiti cash, kad karticu? Pa ovako, evidentna je razlika između toga da si neke veće stvari i stvari koje možeš razvući, kako mi kažemo, na nekoliko mjeseci ili godina. Dakle, moraš posegnuti za nekim oblikom kartičnog plaćanja. Međutim, naravno da to opet ima svoju cijenu, prema tome plaćaš kamatu. Postoje naravno i sada opcije da na prodajnim mjestima možeš kupovati na rate bez kamata. Dakle, ima to svoju prednost. S druge strane, osobe koje su po mogućnosti da imaju svijest da su nedisciplinirane ili već dođu u određene novčane probleme, prvi savjet apsolutno je karticu stavi sa strane na, ne znam, 3-6 mjeseci i troši isključivo ono, dakle, vizualno i opipljivo fizički u ruci sa novčanicama učiš prvu lekciju koju si nažalost treba naučiti kad si bio mali sa džeparcem, a to je ono pokrivanje koliko ti je poplon dug. To je nešto teže jer naravno da će ti nedostajati vjerojatno, ali zato su možda nezgodni, ali rješenje požara u takvim situacijama ako do njih dođe, da, dakle, totalno si nevješta, ostao si sa gotovinom na mjesec, dva, dozvoljeni minusi po tekućem računu. Međutim, to je sad već nekakva kombinatorika ako baš do toga mora doći. Kartice su praktične, kartice ti omogućavaju analitiku, znači ti sa njima možeš ipak odgođeno neke stvari plaćati, međutim, one zaista nisu za ljude, dakle, kao prvo
kao mlada osoba koja počinje zarađivati i koja kreće u nekakav financijski svijet, to bi trebala biti zadnja opcija. Dobro, kad je najbolje početi djecu učiti financijske odgovornosti? Niži razredi osnovne škole, ja bih rekla da su već godine kada dijete, dakle, već upoznalo se sa svijetom brojeva, u krajnjoj liniji ono kupi već traje neko vrijeme i može sa manjim iznosima baratati, pogotovo ako već je, dakle, nivo matematike takav da dijete može savladati i računanje. Ono što roditelji često griješe ili da ne daju džeparac pa misle da ću mu koliko bude potrebno djetetu, a onda mu zapravo misle da je to pedagoški ok, da ću mu uvijek malo manje nego što mu treba. Međutim, šalje se poruka kad god zatreba ja dođem, pokucam i ono, padne mi u dlan. Poanta džeparca i odgoja djece vezano na temu novca je da je to odgoj o jako puno toga osim o novcu. Dakle, o tome da radiš, da nešto stekneš, o tome da vrlo često nećeš imati i normalno je da nemaš odmah za sve. Strpljivost, disciplina pogotovo, ne? I da nije bitan iznos, nego ta poruka da si ti rekao djetetu, ok, ti sad imaš taj x, do perioda, ne znam, na tjedan dana ili na mjesec dana, nemoj me tražiti ništa mimo toga, ali se mora znati i dijete mora znati za što je taj novac. Ako je to za sladoled, za nekakve, dakle, takve stvari, onda će dijete to biti toga svjesno, a ne da je to nešto što ti ja dajem, ali zapravo kad god me tražiš sladoled ili nešto, ja ću ti opet dati. Tako da ta jasnoća u komunikaciji, vrlo često roditelji zapravo već u startu nemaju, jer to nisu sami stekli, ne znaju to prenijeti na dijete. Tako da bilo bi dobro da to bude i nekakav predmet u školi. Ok, kako sad krenuti? Kako krenuti? Sa planiranjem i organizacijom budžeta. Tko je digitalno pismen sa Excel tablicom, tko nije sa papirom i olovkom, sasvim je svejedno. Ono što bi bilo jako dobro, a što vidim da se baš ne dešava puno, je ne ostavljati one slipove, odreske i račune u košari, odnosno u kolicima u trgovini, nego ponijeti sa sobom kući. I barem jednom u dva tjedna, za mjesec u kojem, dakle, pratimo troškove, sjesti, uzeti te slipove, zapisivati ono sa prodajnih mjesta na kojima nema što, dakle, ne znam, na tržnici nećeš dobiti račun na štandu od kumice, bakice, pa ćeš to prema tome negdje nekako evidentirati sam i vidjeti da li si u okviru budžeta, jer u principu budžetiranje ima samo jedno pravilo, a to je nemoj probiti budžet. Hvala vam puno na ovim savjetima. Preuzmite kontrolu nad svojim novcem, planirajte, budite uvijek korak ispred i nek vam to planiranje budžeta postane jedna dobra životna navika. Top podcast. Top podcast.